Pozdrav svima! Vrijeme je za novi recept, zato danas pravimo domaće tortilje. Pokazat ću vam kako napraviti savršeno tijesto, kako ih razvaljati i ispeći, a da vam budu mekane, elastične i dovoljno tanke, baš onako kakva tortilja i treba biti. Cijena kupovnih tortilja je otišla u nebo, a sam ukus se ne može ni porediti sa ovim domaćim. Zato svima predlažem da pravi svoje tortilje jer ih možete staviti u zamrzivač i koristiti po potrebi. Ovaj recept će vam se sigurno svidjeti, vrlo lako i brzo se pravi, sačuvajte ga obavezno za kasnije. Prije nego što počnemo, zamolila bih vas da me podržite i besplatno se pretplatite na moj YouTube kanal. A sada možemo početi sa pripremom. Trebat će vam brašno, kukuruzno brašno, vruća voda, maslinovo ulje, prašak za pecivo i malo soli. U zdjelu sa brašnom dodajte kukuruzno brašno, maslinovo ulje, sol i prašak za pecivo. A zatim promiješajte dobro sve sastojke da se sjedine. Počnite postepeno dodavati vruću vodu i umijestite tijesto sa kašikom koliko god možete. Otprilike dok ne dobijete konzistenciju tijesta kao ja. Nakon toga nastavite ručno mijesti tijesto dok ne dobijete glatku loptu. Dodajte na kraju vrlo malo ulja kako bi lakše oblikovali loptu od tijesta i da vam se ne bi stvorila korica dok tijesto stoji. Na kraju bi trebalo da vam izgleda otprilike ovako. Ostavite tijesto da odstoji 30 minuta na sobnoj temperaturi i pokrijte čistom kuhinskom krpom. Kada je tijesto odležalo i nadošlo, spremno je. Radnu površinu pospite brašnom i tijesto uvaljajte u oblik valjka. Najprije ga prepolovite na pola. Polovine uvaljajte, a zatim i njih prerežite na pola. A zatim manje polovine koje ste dobili prerežite na 3 jednaka manja dijela. Male komade oblikujte u loptice otprilike iste veličine. Poredajte jednu pored druge sa razmakom, prekrijte folijom ili kesom i ostavite da odstoje oko 20 minuta. Što vam duže stoje, to su kasnije bolje. Nakon što su loptice nadošle, pospite brašnom radnu površinu, a tijesto razvaljajte oklagijom na veličinu tavije u kojoj će se peći. Ne zaboravite pospati tijesto brašnom da vam se ne bi zalijepilo. Podesite srednju temperaturu, a tavu u kojoj ćete peći ne trebate nauljiti. Budući da bi brašno koje je na tortiljama trebalo spriječiti da se lijepi za tavu. Pecite oko 40 sekundi sa obje strane. Kada se tortilja počne puhati sa obje strane, gotova je. Tortilje redajte u kesu jednu na drugu kako se ne bi osušile dok ih sve ne ispečete. Možete ih puniti odmah čime želite ili ostaviti u zamrzivač i koristiti po potrebi. Ako vam se recept sviđa, ne zaboravite stisnuti like i ostaviti komentar. Pišite mi da li ste probali napraviti i kako vam je uspjelo. Nadam se da ste uživali, veliki pozdrav!